Prema nepotpunim podacima, više od 300 Hrvata, uglavnom civila iz novotravničkih mjesta Margetići i Adžići, dovedeno je i svirepo ubijeno ovdje na lokalitet Trije, te zatrpano u 6 masovnih grobnica koje još uvijek nisu istražene. Bilo je to krajem listopada 1944. kada su partizani osvojili Travnik. Osim toga, procjene govore kako je na području Travnika, Novog Travnika i Viteza u stravičnim zločinima u samo 3 dana ubijeno i više od 3000 zarobljenih i ranjenih hrvatskih vojnika, civila, bolesnika u Travničkoj bolnici, a i nemali broj travničkih muslimana. No o tomu se još uvijek šuti. Skoro je jedino progovorila župna zajednica u Rankovićima, gdje je u Rijama 2009. podignuto spomen obilježje i gdje se svake godine služi misa zadušnica za hrvatske stradalnike Drugog svjetskog rata. Ove godine, u nedjelju 18. listopada, bit će blagoslovljena i kosturnica u kojoj će smiraj naći kosti 6 hrvatskih vojnika. Po prvi put prema raspoloživim podacima u središnjoj Bosni. 2002. godine u jednoj velikoj vremenskoj nepogodi u potoku koji se slijeva od Ozgosa Vlašića prema Travničkoj bolnici, jedan dio je se obrušio parkirališta gdje su isplivale kosti, ljudske kosti. Te kosti su uzete i odnešene su u Sabini centar u Visoko, gdje su nakon dugo vremena identificirani i uspostavilo se da su to hrvatski domobrani iz Karlovačkog konjičkog skoka koji su poginuli pri padu Travnika. 6 skeleta je bilo u Sabinom centru u Visokom, onda su zamolili mene iz državnog tužilaštva da te Hrvate negdje pokopaju, pa ovdje je jedino groblje koje se zove Rastovci, a ranije u razgovoru sa nadbiskupom ja sam imao ideju da u Rijama sagradimo jednu kosturnicu gdje će svaka hrvatska kost koja se nađe naći svoj smiraj u tom velikom stratištu. Trag za identifikaciju barem postrojbe ubijenih hrvatskih vojnika iz Karlovca pronađen je u arhivu u Travniku. Dolazi li konačno vrijeme ozbiljnog i sustavnog istraživanja toga i drugih arhiva koje će rastjerati tamu stigme, a ona otprilike glasi: u Travniku i okolici su poginule ustaše i što se tu treba istraživati, a to je bio i još ostao leitmotiv komunističkog sustava. Pa i te kako bi se moglo saznati? I samo ljudi, još nije vrijeme da ljudi govore, ljudi se boje. A napose sad u ovom novom vremenu, ovih zadnjih pola godine, niko ništa ne ulaže, nema korona. Ova moderna kuga je zatvorila i ljude i sustave i sve učinila da se jednostavno iščekuje neko novo nebo i nova zemlja. Ali doći će vrijeme kada će se jedanput otvoriti svi arhivi i da će se vidjeti onaj dio ko bio. Nema se sakriti. Zaklila se zemlja raju da se tajne sve saznaju. Aktualni i bivši župnici župe Rankovići ne bi mogli mnogo po ovom bolnom pitanju učiniti da nije župljana koji žele doznati cjelovitu istinu o stradanju hrvatskog naroda u Drugom svjetskom ratu. Ništa im nije teško učiniti da se stigma o zlim ustašama počne razbijati. I radim što me zovem je župnik, pomognem župniku što treba. Činimo, evo, napravili smo i ovu kosturnicu za ove naše pokojnje u Drugom svjetskom ratu. Ako se nađe koji u Domovinskom ratu, bit će tu sahranjene kosti. A stvarno zvuči ovako baš lijepo da su župljani Rankovića sve svojim sredstvima ovo uradili. I sve jesu svojim sredstvima uradili, nije mi je niko pomogao sa strane, ni stranka, ni neka druga organizacija. Sve su ljudi svojim rukama odradili to je. Drago, njegov brat Niko Radeljak i Dalibor Kvasina najviše su radnih sati uložili i u podizanje ovog spomenika po ideji župnika na trgu ispred župne crkve u Rankovićima. Križevi su nabavljeni u rami, a oni su ugrađeni i u križni put od crkve do spomen obilježja Rije.